Hvaljen Isusi Marija, dragi vjeroučenici 6. razreda, ja sam vjeroučiteljica Zdenka. Kroz ovu video lekciju otkrićemo kako iskazujemo ljubav prema blaženoj djevici Mariji. Tema današnje naše video lekcije je štovanje Marije. Nakon ove video lekcije moći ćete navesti različite načine štovanja blažene djevice Marije, nabrojati neka marijanska svetišta u domovini i svijetu, otkriti kako je Marija trajno nadahnuće umjetnicima tijekom povijesti, uočiti Marijino mjesto u svojem životu i tradiciji crkve. A da bi mogli sve ovo ostvariti, potrebna nam je bilježnica i pribor za pisanje. Prema potrebi zaustavite video lekciju i riješite postavljeni zadatak. Želim vam uspješan rad! Započnimo naš rad molitvom u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Zdravo Djevo, svih milosti puna, vječnog sunca, ogrnute sjaj, oko čela zvijezdana ti kruna, ispod nogu stenje pakla zmaj. Rajska Djevo, kraljice Hrvata, naša majko, naša zoro zlata, odanih ti srca primi dar, primi čiste, ljubavi nam žar. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Ovu molitvu, pjesmu, napisao je otac Petar Perica i najčešće se pjeva. Pjevanjem dvostruko molimo i svojim glasom i glazbom želimo iskazati ljubav i štovanje blaženoj djevici Mariji. Kršćani su tijekom 2000 godina živjeli svoju vjeru i svjedočili činjenicu da je Marija iz Nazareta ne samo majka Isusova, već i naša majka. Štovanje i pobožnosti prema blaženoj djevici bile su najraširenije i najvažnije u katoličkoj crkvi. Upravo to štovanje izvire iz vjere i ljubavi Božjega puka prema Kristu i poslanje koje je Bog povjerio Mariji iz Nazareta, da bude majka spasiteljeva i majka svih ljudi. U njoj su vidjeli majku koja se brine za ljude i prepoznali u njoj trud da pomaže i ide u susret svim potrebama ljudi. Gospa je posrednica kad smo lišeni svega onoga potrebnog za život. Ona je tu nazočna između nas i Isusa. Zato je i slave i časte svi narodi na cijelom svijetu, na svim kontinentima. Zato vas molim, u svoje bilježnice napišite današnji naslov: Štovanje blažene djevice Marije. Znala je Marija da ono što je Bog po anđelu Gabrielu od nje traži nije niti jednostavno niti lako. Biti majka Sina Božjega. Marija je vjerovala da ju je Bog izabrao i da će joj dati snage da bi to mogla izvršiti. Sama Marija je izrekla da će je svi naraštaji zvati blaženom, jer je Bog učinio veliko djelo, jer je majka svih ljudi. Božji narod joj iskazuje štovanje različitim nazivima, zazivima, pobožnostima i velikim brojem umjetničkih djela. Vjernici su joj davali različite nazive i posvetili joj mnoge molitve koje ih potiču na razgovor s Marijom. Ja sam izdvojila neke nazive i molitve koje vi već znate. Na trenutak zaustavite video lekciju i u svoje bilježnice razvrstajte što pripada molitvi, a koji su to nazivi kojim Božji narod zaziva blaženu djevicu Mariju. To što ste napisali možete i provjeriti rješavajući zadatak preko ove poveznice bit.li štovanje Marije. U svojim bilježnicama provjerite i odaberite jedan naziv kojim bi se obratili Mariji u svojoj molitvi. Objasni svoj izbor. Promislite koje od navedenih molitava znate samostalno izgovoriti. Nadam se da ste promislili i da svi znate molitvu Zdravo Mario. Na latinski Ave Maria. Upravo ta molitva bila je inspiracija mnogim svjetskim skladateljima i glazbenicima, kao što su Schubert, plemeniti Zajc, Bach, Guno. Napisali su najljepšu skladbu za ovu molitvu, kako bi pokazali zahvalnost i ljubav prema Mariji. Mnogi glazbenici i zborovi
pjevaju pjesmu posvećenu Mariji. I dok slušamo zvuk ove najpoznatije skladbe, možemo osjetiti upravo ono što je Marija rekla. Blaženom će me zvati svi naraštaji, jer velika mi djela učini Gospodin. Zato možemo reći: Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. I upravo iz gorljive duhovne prakse štovanja Marije sve je preraslo u bogatu duhovnu baštinu u svim granama umjetnosti, likovnoj, glazbenoj, književnoj, scenskoj, filmskoj. Žena koja je u povijesti svijeta oslikana na najviše slika, zasigurno je Bogorodica Blažena Djevica Marija. Posebno mjesto ovom vidu likovnog izričaja zauzimaju ikone i u katoličkoj i u pravoslavnoj crkvi. Blažena Djevica Marija nadahnula je mnoge graditelje, kipare, slikare. Blažena Djevica Marija je opisana u pjesmama, prozi, u crkvenim skazanjima i veoma je to prihvaćeno unutar vjerničkog puka. Mnoštvo umjetnika ostavilo je svoj rad nama u baštinu, a možda i vi u sebi krijete umjetnika, otkrijte. Na trenutak zaustavite video lekciju i u svojoj bilježnici riješite zadatak. Zadatak je: odaberite područje umjetnosti koje te najviše nadahnuje. Možda je glazba, književnost, slikarstvo, kiparstvo. U tom području umjetnosti istraži koja su djela povezana s Blaženom Djevicom Marijom i koji je umjetnik autor toga djela. Opiši to djelo. Zatim, potaknut tim djelom, otkri u sebi umjetnika, pa i ti predstavi isti motiv putem crteža, molitve, pjesme ili priče. U Hrvatskoj je dugovječna tradicija štovanja Blažene Djevice Marije. Primivši kršćanstvo, Hrvati su se utjecali Mariji za pomoć. Svi ratovi, glad, nevolje i napadi, hrvatski je narod preživio sklonjen pod zaštitnički plašt Majke Božje. Pouzdavajući se u njen nebeski zagovor, častili su je i nazivali Kraljica Hrvata i najvjernija odvjetnica Hrvata. Tome svjedoče brojne crkve, samostani, molitve i pjesme posvećene Gospi još od najranijih dana hrvatske povijesti. Od polovice 14. stoljeća u narodu je prisutna pohvala Gospi poznata kao Šibenska molitva. To je najstariji hrvatski latinički tekst, kao i pralik Gospe Velikog zavjeta iz 9. stoljeća, u kojem je urezan zaziv Zdravo kraljice, zdravo djevice. Povezanost Hrvata i Djevice Marije očituje se i kršćanskim pozdravom Hvaljen Isus i Marija. Uz Isusa Hrvati su dodali i Mariju. Marija je bila inspiracija mnogim hrvatskim umjetnicima. Da bi bili što bliže Majci Božjoj, vjernici odlaze u mjesta ili crkve gdje se posebno časti i slavi Majka Božja. A gdje je Marija? Tu je njen sin. Putuju ili hodočaste zbog pokore, stjecanja oprosta, molitve za neko dobro, zahvale za primljene milosti ili za jačanje vjere. A oni koji tako hode putem vjere zovu se hodočasnici. Taj hod vjere prema svetištima Majke Božje ispunjen je molitvom i pjesmom. Vjernici hodočaste u svetišta. Svetišta imaju posebno značenje u životu svakog vjernika. To su mjesta ispovjedi, molitve, mira, nade, utjehe i susreta s Bogom. Uz to, svetišta su i kulturni spomenici, kojima zahvaljujući savršenom spoju raskošne arhitekture i umjetnosti jednostavno plijene pažnju svakog polaznika. Svetište nastaju zbog slika, kipova, čudesnih kazanja i ozdravljenja. U svetištima ljudi u procesijama hode s Marijom, za Marijom, k njenom sinu Isusu Kristu. Marijanska svetišta u Hrvata su brojna. Navešćemo samo neka koja su najpoznatija. Pažljivo promatrajte prikaz Marijina lika i mjesto gdje se slavi. Hrvatsko nacionalno marijansko svetište nalazi se u Mariji Bistrici u Hrvatskom Zagorju. Vjernici već stoljećima onamo stižu iz svih krajeva Hrvatske kako bi iskazali pobožnost kipu Majke Božje s djetetom u naručju.
U prošlosti kip je nekoliko puta bio sakrivan i sačuvan od prijetećih opasnosti. Od 1684. godine nalazi se na glavnom oltaru i od tada mnogi ljudi hodočaste Majci Božjoj Bistričkoj. U tom svetištu je sveti papa Ivan Pavao II. Proglasio blaženikom kardinala Alojzija Stepinca. Iznad grada Rijeke smjestilo se najstarije marijansko svetište u Hrvatskoj, Trsat. Narodna predaja te pisani dokumenti svjedoče o čudesnom i iznenadnom stvaranju Nazaretske kućice Blažene Djevice Marije na Trsatskom brdu 1291. godine. Kažu da je kuća tu stajala pune 3 godine, te je nakon toga jednostavno nestala i pojavila se u talijanskom gradu Loreto. Od tog događaja započela su prva hodočašća na brdo. Najveće marijansko svetište na hrvatskom jugu je svetište Gospe Sinjske. Slika čudotvorne Gospe Sinjske, koja se štuje u Sinju i nadaleko šire, potječe iz 16. stoljeća. Turci su napali grad 1715. godine. Marija je odigrala važnu ulogu u obrani grada i naroda od Turaka. Na tromeđi Slavonije, Bačke, Baranje, na desnoj strani Dunava, nalazi se malo mjesto Aljmaš. U njemu se uzdiže crkva Gospe od Utočišta. Na blagdan Velike Gospe, tisuće domaćih stranih vjernika odaju štovanje Gospi kroz zajedničku molitvu. 1864. godine ondje je izgrađena crkva Gospe od Utočišta, koja je u Domovinskom ratu, nažalost, potpuno uništena. Danas se tu nalazi crkva koja svojim modernim arhitektonskim izričajem može parirati najsuvremenijim svjetskim građevinama. Crkva Majke Božje u Krasnom sagrađena je u 18. stoljeću u selu Krasno na obroncima Velebita. Nekada je svetište Majke Božje od Krasna bilo najveće marijansko mjesto hodočašća u Hrvatskoj. U svetište su ljudi dolazili pješice, čak iz Krka, iz Bosne i Dalmacije. Crkva Snježne Gospe na Tekijama nalazi se u sjeveroistočnom dijelu Fruške gore, na samom izlasku iz Petrova Radina u Srbiji. Svetište je izgrađeno u 13. stoljeću, izgradili su ih cisterciti. Posvećena je Blaženoj Djevici Mariji. Tijekom vremena bila je pretvorena u džamiju. Od 19. stoljeća ponovo je crkva Blažene Djevice Marije Snježne Gospe. Gospi na Široki Brijeg u Bosni i Hercegovini hodočaste vjernici na blagdan Velike Gospe. Franjevački samostan i svetište izgrađeni su 1846. godine. Od tada do danas samostan i svetište pretrpjelo je veliko razaranje, ali vjerni puk je ostao uz Mariju, svoju majku, moleći: preko gora, širom polja, narod tvoj sad na brijeg hrli i pred tvojim svetim likom tu se tebi, majko, moli. Marijansko svetište u gradiću Olovu u Bosni nedaleko od Sarajeva veoma je staro hodočasničko mjesto koje je nekad imalo puno značajniju ulogu koja je nadilazila granice Bosne i Hercegovine, ali je pomalo stoljećima opadala. Tek 30. godina 20. stoljeća crkva je ponovno obnovljena. Marijanska svetišta u Bosni i Hercegovini povezuje katolike, muslimane i pravoslavce i postali su kvalitetna podloga za ekumenizam. Marija kao lik prihvatljiva je za sve tri religije i ima mogućnost i sposobnost za nadilaženje vjerskih podjela i neslaganja. Cijeli svijet štuje Mariju i Marija dolazi svojoj djeci i brine se o nama. Navešćemo samo neka svjetski poznata svetišta. Lourdes, Francuska. Gospa se ukazala Bernardici 1858. godine i prilikom ukazanja Gospa je izjavila: ja sam bezgrešno začeće, čime je potvrdila istinitost dogme o bezgrešnom začeću. Lourdes je jedno od najposjećenijih marijanskih svetišta u svijetu. Fatima, Portugal. Gospa se ukazala djeci 1917. godine. Poručila da Isus želi da se ustanovi pobožnost njenom prečistom srcu. Preporučila je svakodnevnu molitvu krunice. Częstochowa, Poljska, glavno marijansko svetište poljskog naroda. Marija se naziva Gospa od Jasne Gore.
u svetištu postoji ikona koja prikazuje Isusa i Mariju, za koje se smatra da ju je naslikao sveti Luka na dasci stola koji je sam Isus napravio, te da ju je spasila sveta Jelena Križarica i donijela u Carigrad u 4. stoljeću. Godine 1430. izgrađeno je veliko gotičko svetište. Kasnije s tim svetištem nekoliko puta bilo je povezana sudbina same Poljske. Marija Cel u Austriji. To je svetište u kojem se časti Marijin kip isklesan u drvetu star preko 858 godina. Čuva se u kapelici, a od 1157. godine Marija Celska gospa što je se ujedno i kao majka slavenskih naroda, kojoj rado hodočaste katolici iz susjednih istočnih zemalja. Guadalupe, Meksiko. Gospa se ukazala Juanu Diegu na brdu blizu glavnog grada Meksiko 1531. godine. Obratila mu se na njegovom jeziku i tražila da se na tom mjestu sagradi crkva u njenu čast. Na njegovoj odjeći nastao je otisak slike gospe koji danas postoji i čuva se u bazilici. Nakon ukazanja, milijuni Meksikanaca postali su katolici. Svetište je jedno od najposjećenijih katoličkih svetišta na svijetu. Ako ste pažljivo gledali, slušali video lekciju i Marijanska svetišta, lako ćete riješiti i zadatak koji je postavljen pod ovom poveznicom bit.li Marijanska sveti. Za one koji žele znati više, istražite koje viteške igre i kako su te viteške igre povezane s proslavom blagdana Velike Gospe. Isto tako, možete i upoznat se sa drugim marijanskim svetištima u Hrvatskoj preko poveznice bit.li zdravo djevo. I na kraju iznesimo svoju molitvu Blaženoj Djevici Mariji. Možemo je govoriti, a možemo i pjevati. Čuj nas, majko, nado naša, k tebi vapimo mi svi. Svak ti srce sad iznaša, srce puno ljubavi. Primi, primi, mila majko, naša srdašca. To je sve što mogu dati tvoja dječica. Dragi vjeroučenici, hvaljen Isus i Marija, Bog vas blagoslovio i čuvao svakog zla.